sveti Ivan Zlatousti. Danas se u katoličkom kalendaru spominjemo crkvenog naučitelja iz 4. stoljeća, vrsnog teologa i propovjednika. Zvao se Ivan Antiohijski, a rodio se oko 347. u maloazijskom gradu Antiohiji kao sin rimskog časnika. Zlatoustim su ga 3 stoljeća nakon smrti prozvali sugrađani, kako bi na taj način dali do znanja kolika je bila vrijednost njegovih propovjedi. Kao mladić Ivan se povukao u brda, gdje je među monasima provodio vrlo strog život molitve i pokore. Zbog narušenog zdravlja vratio se u Antiohiju, gdje je zaređen za đakona, a zatim i za svećenika. Kao propovjednik često bi mijenjao svoga biskupa, koji se baš i nije odlikovao rječitošću. Ivan je kroz 12 godina u Antiohiji velikom revnošću obavljao propovjedničku službu. Njegove su propovjedi bile istovremeno poučne i prekoravajuće. Osuđivale su poroke, potresale ravnodušne monahe i mlake svećenike, opominjale zarobljene bogatstvom i luksuzom. Godine 397. sveti Ivan Zlatousti postao je biskup prve biskupske stolice Istoka i carski dvorski propovjednik. Svojim je britkim i jasnim jezikom osvojio naklonost i divljenje iskrenih čestitih građana grada Carigrada, ali se iz istih razloga bio zamirio carici Eudoziji, dvorskim dostojanstvenicima te brojnim biskupima koji su ga naumili svrgnuti. Ta nečasna odluka donesena je na pobunjeničkoj sinodi 403. godine. Nezakonito svrgnut, Ivan je morao otići u progonstvo, no uskoro se na zamolbu carice Eudozije i cara Arkadija vratio u glavni grad jer je narod prijetio pobjedom. Iako se vratio nakon svega nekoliko mjeseci, protivnici su ga primorali na progonstvo. Prema legendi, da bi ga se trajno izbacilo iz grada, bila je potrebna legija barbarskih vojnika, dok je puk prijeteći pratio takav razvoj događaja. Svetac je, kako bi izbjegao krvoproliće, mirno prihvatio svoju sudbinu i nastanio se u gradiću uz armensku granicu. Budući da do svojih vjernika više nije mogao doprijeti riječju, nastojao je to učiniti pismima. Iz izgnanstva ih je poslao ukupno 17, naslovljenih prvenstveno na Đakonesu Olimpijadu, a ona predstavljaju bolno svjedočanstvo njegovog trpljenja, kao i bolnih povijesnih zbivanja toga vremena. Kako bi do kraja utihnuli njegov glas, poslali su ga na još udaljenije i manje pitomo mjesto na obalama Crnoga mora. Umro je 407. godine, jedva stigavši na to novo odredište, shrvan nevoljama i trpljenjem. 30 godina kasnije njegovi su posmrtni ostaci vraćeni u Carigrad i položeni u katedralu Svete Sofije. Bizansko je kršćanstvo počastilo njegov spomen kao teologa i uzora monaškog poziva, posvetivši mu najrašireniju liturgiju u Istočnoj crkvi, koja se i zove Liturgija svetoga Ivana Zlatoustog.